gradovima JNA poprima apokaliptične razmjere. Bila je to krvava jesen za cijelu Hrvatsku, a mi smo upravo ulazili u grad čija će žrtva omogućiti stvaranje krvavog temelja hrvatskoj neovisnosti. Zanimljivo, došli smo samo trg dijelom naoružani. Primjerice, ja sam imao samo bajonetu, a moj Kutinčanin Gelo, već spomenutog špagina, raritetno rusko oružje, vrlo sumnjive kvalitete i uporabne vrijednosti. Već u Bogdanovcima je naš mali konvoj neprijatelj počastio dobrodošlicom, granatama. Snašli smo se, te smo poiskakali iz vozila i pronašli zaklon između i unutar kuća. Bio je to moj prvi susret s ovakvom vrstom djelovanja. Neobičan osjećaj. Uskoro će mi isporuka granata postati i doručak, i ručak, i večer. Uglavnom, doručak. Nakon smirivanja odlučeno je da prespavamo i da put u Vukovar nastavimo ujutro. No Petar i ja smo prespavali jutro i konvoj je krenuo bez nas. Ustali smo se i još sneni, vidimo da nema naših vozila. Pitamo ljude, gdje su Kosovci? A oni pokazuju prstom prema Vukovaru. Da ne povjeruješ, pomislim, majko, mila, nije krenuo, a mi već uspjeli usrati stvar. Srećom, nešto kasnije su naišla dva vozila koja su išla prema Vukovaru, tako da smo se s njima dovezli u grad. Vozila su bila puna oružja, a ja sam molio vozača da mi da pušku. Nije htio ni čuti. On naoružanje mora dovesti u zapovjedništvo, a dalje će onda to podijeliti zapovjednik Mile Dedaković Jastre. Ne mogu vjerovati, nisam dobio pušku. Morali smo se kretati kroz kukuruz i sjećamo se kako smo zastali iznenađeni što vidimo nekoliko friških automobilskih olupina, napuštenih od vozača, ostavljenih po putu. Naš se vozač prolazao pored njih lagano i bez problema smo prošli kukuruzni put, iako moram priznati da smo osjećali priličan strah. Cijelo vrijeme u zraku je visio neki čudan osjećaj, kao da će upravo netko zapucati, ali srećom nije. Naši Kutinčani mislili su da smo se prilikom polaska pomiješali sa suborcima, da se nalazimo u nekom od vozila, a tek po dolasku u grad skužili su da nas nema. Kad smo napokon stigli u Vukovar, vozač nas je dovezao do zapovjedništva grada, a tamo smo zatekli i naše Kosovce. Velja je naravno bio ljut, ali je brzo zaboravljena ta epizoda, jer je zapovjednik obrane Vukovara stao pred nas i održao nam govor koji sam itekako zapamtio. A zapravo nas je na upečatljiv način upozorio na tešku situaciju u gradu. Predstavio se kao Mile Dedaković, a mi smo svi zapravo već čuli za legendarnog Jastreba preko vijesti s televizije, a sada smo ga i upoznali. Opisao nam je kako je stanje na linijama bojišnice, te rekao kako idemo na najteži dio fronta, Sajmište. Naravno, nitko od nas nije imao pojma o čemu se radi. Tek nekoliko dana kasnije to smo dobro shvatili. Rekao je kako upravo nas šalje na Sajmište, najtežu gradsku bojišnicu, ne bi li svojom pojavom dignuli moral iscrpljenim braniteljima. Bilo je primjetno da su nas drugi hrvatski branitelji primali s poštovanjem, jer KOS je bila organizirana i sveprisutna dragovoljačka formacija. Znalo se da to nisu lijepim modelama s lijepim novim naoružanjem.
Igor i ja sjedimo u jednoj kaplici i čekamo napadača. Kao u običaju, u to govorimo vrijeme, nakon topničke pripreme i paljenja tenkova, kreću i bacini, neprijateljsko pješaštvo. Kako smo to gradivo već dobro naučili, gotovo točno smo znali kada se možemo namiriti, pripremiti i lijepo dočekati. Ekipa za oklop je dolje već rasporedna, isto kao i naši ostali kosovci koji čekaju njihovo pješaštvo. Počeo je fajt i uskoro na Nišanu imamo pratiju, a koji su, barem za mene, samo izazivali pozornost našim snajperima s kretenskim detaljima na glavi, od čajkača, šubara do zelenih šljemova, odnosno kaciga i ona. Nisam se o tome dogovarao s Igorom, ali i on je prednozdavao kokardama i šajkačama. Njih smo skidali s užitkom. I tako, nakon početnog junačkog zaleta, dvojica u tom stampedu ostadoše ležati na zemlji, a ostali su jednostavno stali, kao začuđeni. Za nas, snajperiste, bila je važna mirnoća i procjena, a oni su trebali samo par sekundi biti na miru ili se kretati u istom smjeru, da bismo ih mogli blagosloviti. Bilo je to svega. Kao i uvijek nosio sam kalašnikov, da pomogne ako predugo ostanemo na istom mjestu. A bilo je i to. Nakon našeg djelovanja i kad smo im napravili dovoljno štete, počeli su po nama dobrano pucati, a mi se tek tada krećemo izvlačiti, nesvjesni činjenice da su nas već počeli okruživati sa svih strana. Igor je prvi pretrčao preko ceste, a meci su poplesali, frcali na sve strane. Srećom nije pogođen. Sad sam ja na redu. Preko puta te ceste je bio moj Kutinčanin Ivan Krajinović, Iđo, koji nas je štitio vatrom prema neprijateljima. Kad sam krenuo i ja, dok me Igor štitio, krenula je i jaka pucnjava, pa me jedan metak pogodio u lijevu nogu. Stao sam zaklonjen iza jednog betonskog slupa ograde, a pucnjava iz svih mogućih oružja ne prestaje. Gledam prema Igoru ići, misleći što sad, u klinču sam. U taj trenutak Iđo je ispalio tromblon i napravio rusvaj. Pogodio je točno među njih, a ja sam iskoristio priliku i pretrčao cestu te došao k njima. Stisak Igorove ruke, Iđin pogled i njegov uzvik. Ima ih još! To je bio Iđo. Beskompromisan, jednostavan, učinkovit i hrabar. Rana nije bila teška, više kao okrznuće. Uglavnom, sitnica. Trčim uz ruševina kuća prema raskršću Lužac Priljevo. Upravo sam preživio blisku borbu s neprijateljima. Idem javiti zapovjedniku da je naša linija probijena. Oko mene pijuću meci i geleri eksplodiranih ručnih bombi, zaglušujuće broje tenkovi i detonacije ispaljenih projektila. Podižem pogled, a ispred mene na 100-tinjak metara stoje tenkovi, transporteri i neprijateljsko pješaštvo. Široku cestu preskačem u nekoliko koraka. Podižem pogled naprijed i vidim dvojicu naših. Drže se rukama za glavu i gledaju me kako pretrčavam. Plavi, pa ti si lud! Skoro smo te ubili! Zar ne vidiš da su Srbi krenuli u masovni napad? Da, vidim. Probili su moj položaj. Gdje je zapovjednik? Uđi u kuću. Eno ga u dvorištu gađa tenkove. Mladić, koji me pozvao u kuću, stajao je na ulaznim vratima. Kada sam ušao, providio je u smjeru iz kojega sam dotrčao, a onda u čitavoj simfoniji pijukanja metaka i mnoštva eksplozija, naokret me je ponukao tup udarac iza mojih leđa. Mladić je ležao preko kućnog praga. Noge su mu ostale u kući i tresu se. Prednji dio tijela ležao je na stazi. Hitro ga uvlačim u kuću tražeći ranu. Tek kada sam ubukao cijelo tijelo, vidim rupicu na kacigi u predjelu sredine čela. Direktni snajperski pogodak glavu. Eksplozija tenkovskog projektila u prednji zid kuće. Posvuda prašina. Pucam. Mijenjam već česti spremni. Ponovo eksplozija projektila u drugom prednjem zidu. Od siline eksplozije
je izliječu prozorski okviri, cijev od strojnice zažarila se i zakrivila u desnu stranu. Panično pušem po njoj, ne bi li se ogladila. Stavljam novi spremnik. Zaglušujuća eksplozija trećeg projektila probila je zadnji pregradni zid i uletjela u moju prostoriju. Letim zrakom zajedno sa stolovima, žbukom, prašinom i vatrom. Živ sam. Pogledom po tijelu tražim rane. Sve je na mjestu. Izvlačim se ispod nekakvih daski i teturajući odlazim do prozora. Nastavljam pucati u smjeru neprijateljskih vojnika. Prostorija je u plamenu. Ja sam potpuno oglušio. Pucam. Za rame me povlači ruka zapovjednika i pokazuje mi da krenem. Ne, rekao si da ovaj položaj ne smije pasti. Vičem, a uopće ne čujem svoje riječi. Prostorija je u plamenu, a ja se okrećem i nastavljam pucati. Ponovo me vuče za ruku i drma. Moramo se povući, viče. Kuća gori, na podu su projektili. Sve će odletjeti u zrak zajedno s nama. Pogledam na pod, a ispred šanka leži 10-ak projektila. Povukao me za ruku i izvukao iz krša i žbuke. Uzimamo po nekoliko projektila i istrčavamo napolje. Zapovjednik i ja ostali smo zadnji na ovom položaju. Sve je u plamenu. Tenkovi su kraj kuće. Pješaštvo u dvorištu. Kako istrčavamo iz kuće, tako po nama počinju pucati iz svih raspoloživih oružja. Meci pršte na sve strane, a mi se saginjemo i nastavljamo trčati. Nakon 50-ak metara trčanja promašuje nas tenkovski projektil i razara prednju stranu kuće 10-ak metara ispred nas, te skoro zatrpava grupu branitelja koji su krenuli u pomoć. Pretrčavamo cestu, uspostavljamo pričuvnu liniju obrane i nastavljamo se boriti do dugo u noć. Neprijateljske snage su krenule u presjecanje komunikacije Vukovar-Borovo sa oko 600 vojnika, sa 10-ak tenkova i 5 oklopnih razbija. A našu liniju na priljevu branio je jedan pješački vod sa 18 branitelja. Uski prostor oko kafe bara London branilo je 10 branitelja, a samo 4 nas je preživjelo.